Danas, kada počinje velika četrdesetnica, kada počinje post, Sveto evanđelje nam govori o tome što treba svakog dana da imamo na umu, a to je da ne osuđujemo druge ljude i da uvijek gledamo kako bismo se osjećali da smo mi sagriješili, a neko treba da nas kritikuje. Svi smo mi sa dozom sujete i sa dozom toga da ne primamo rado dobronamjerne kritike ili zlonamjerne ili kako god ih okarakterišete, ali ako vas neko podučava da budete bolji, pa on vam želi dobro. I samo evanđelje kaže taj post da provedemo u miru, u ljubavi i da prvo sebe u duhovnom smislu uvedemo u post. Taj post koji treba da bude prožet molitvom i prožet dobrim djelima i dobrim mislima prema okolini i prema svim ljudima koji nas okružuju. Jer nikako zlo ne možete pobijediti osim dobrom. I nikako zlo ne možete pobijediti osim ljubavlju. Ljubav je ono što ne može biti pobijeđeno. Ako mrzite nekoga ko vas mrzi, samo umnožavate to zlo. A ako volite nekoga, iako je to veoma teško, a to smo pokazali dugi niz godina i 30 godina od kako je obnovljena Crnogorska pravoslavna crkva, preživjela je mnoge nedaće i mnoge muke, zajedno i naši vjernici koji su sa nama i cijeli naš narod. Ali uvijek nađemo snage i uvijek Bog i crnogorski svetitelji budu sa nama, jer smo na pravom putu, ljudskom putu, božanskom putu opraštanja, pomirenja i smirenja sebe samih. Ne možemo mi smiriti nikoga na svijetu ako ne smirimo sami sebe. Prvo i veliko djelo je da čovjek spasi sebe i to je njegova zadaća, a onda da uz to pomogne i drugima da budu spašeni. I velika istina koju govori Sveto evanđelje današnje, a kaže ne gradite blaga tamo gdje moljac i lopovi kradu. To znači ne gradite blaga ovozemaljska. Normalno imati normalan život, imati dovoljno sredstava za njega, ali treba graditi duhovni život, treba graditi ono što nam niko nikada ne može ponijeti. Sjećajući se naših vladara i sjećajući se svega onoga što su oni imali, kao i mitropolita Rada ili Njegoša, koji je bio obdaren i stasom i umom i svim na svijetu, čak bio vladar Crne Gore, mitropolit Crnogorske crkve, ali jedino što je ostalo iza njega, ostala su njegova djela, ostalo je ono što je činio. Niti ko zna sad koje je odijelo nosio i koliko ga je nosio i koliko ih je imao, ali svi znamo koliko je knjiga napisao, koliko je dobro učinio. Isto tako i za našeg svetog Petra Cetinskog. Tako i za mnoge ljude ostaju samo djela, jer ovo prolazno će proći i neće ostati. Za 50 godina možda ćemo biti na nečijim slikama i u nečijim mislima. Za 100 godina će biti samo naša djela. I to je ono što je Gospod postavio, da je vrijeme za njega potpuno nebitno, kao što je bitno za nas. Jer mi treba u ovom životu da imamo vrijeme za pokajanje, za dobra djela i za sve ono o čemu svaki čestiti čovjek treba da razmišlja. A o tome da jednog dana odlazi Bogu na istini. I da u tom trenutku treba da kaže: Gospode, ja sam ostavio ovaj svijet boljim nego što sam ga stekao. Neka je na zdravlje i na spasenje početak svetoga posta i da svi mi budemo u Gospodu krotki i uzdržani, da budemo prvo dobri u svojim djelima i mislima,
a i da se uzdržavamo od svega onoga što nas navodi na grijeh. Neka vas Bog blagoslovi i čuva. Amin. Λογίστε το Κύριο ότι